Ovo je bežično zvonce od proizvođača Comel, model 411-106. Kad otvorite ambalažu koja dolazi, unutra ćete naći ovo tipkalo sa dugmetom, na engleskom se kaže transmitter, i baznu stanicu, odnosno zvono. Uz transmitter dolazi i baterija njegova, dok za ovaj ovdje trebate kupiti dvije baterije AA. Pa ajmo po redu vidjeti kako ćemo ga osposobiti. Proizvođač kaže uputama da treba maknuti ovaj pokrivač i nakon toga odstraniti ovaj silikonski čep koji u stvari sakriva glavu od vijaka. Taj vijak trebate odšarafiti i nakon toga ovdje ravno kad sa vidom odignuti da bi se ova dva dijela odvojila i onda staviti bateriju unutra. Ja da budem iskren, preskočio sam čitanje uputa, ovaj ovdje vijak nisam uopće primijetio da ima, pa sam učinio sljedeće, sa nokton sam ovo ovdje odigao i ovo sve skupa zarotirao u stranu. Sad kad okrenemo ovo naopako, vidimo ovdje da dolazi baterija, pa ajmo staviti unutra bateriju. Znači ova skroz ravna strana treba biti gore i jednostavno se ubaci unutra. Ovdje ima kao nekakva metalna polugica, kad to sjedne na svoje mjesto učini klik. Isto tako, ako je želite jednog dana promijeniti, ovdje ćete malo stisnuti ovaj metalni dio i kao krenete naopako to će ispasti, ako ne još malo sa strane se poslušite ili nokton ili nekim ravnim dijelom kad sad vide da izađe vani. U svakom slučaju vraćamo mi to natrag. Podignemo malo da ova bijela plastika ne zapinje za ovaj donji crni dio. Ovako. Ovo ćemo isto malo dignuti prstom da sjedne gdje treba. I evo ga. Ako želimo ovdje napisati ime, možemo se koristiti nekim tankim flomasterom ili prezime što već želite napisati, ili stavite komad papira na kojem je nešto isprintano i sve to skupa poklopimo s ovom plastikom. Zaboravio sam reći da u kompletu sa zvoncem dolazi i dvostrana ljepljiva traka, nju možete zalijepiti ovdje i nakon toga ovo gdje vam odgovara na zid, na nešto, na ulazna vrata, a samo se ne preporuča da se lijepi na nikakvu metalnu podlogu. Znači, ako imate aluminijska vrata ili poštanski sandučić, radije nemojte, jer ako vam je ovo između vrata i transmitera, onda će stvarati blokadu i neće signal prolaz kako treba. Što se samog signala tiče, proizvođač kaže da ima dometa 300 metara, tako da ne treba biti problem. Ok. Idemo osposobiti bazu, odnosno zvonce. Skidamo poklopac, uzimamo bateriju. Ravni dio baterije ide na ovaj feder. Odlično. I druga baterija u obrnutom položaju, opet ravni dio na ovaj feder. Evo ga, već je proradio. Uglavnom, vraćamo poklopac natrag. Znači, on može stati samostalno, na široj strani, na užoj strani, jednoj ili drugoj. A isto tako ga možete montirati nazad, znači nekakvu tiplu i šaraf, čija glava nije puno šira od ovoga, da može ući i zasjesti. I kad smo to napravili, samo treba odlučiti koju vrstu zvona želimo. Znači, pritiskom na dugmić aktivira se zvonce. A ovdje imamo dugmić koje mijenjate vrstu zvona, odnosno melodije. Ima ih 36, pa ćemo jedno po jedno isprobati. Thank you.
Ovo je zbilja super muzika, skoro da mi je žao prekinuti je. Recimo da je ovo najklasičnije zvono koje može biti. I ovo će vjerojatno biti po defaultu prvo koje dobijete kad stavite baterije. Više, a ne zvonce, nego jukebox možete birati između toliko melodija kad vam je dosadno, možda se malo poigrati sa njim. U svakom slučaju, služi svrsi.